dan, dragi gledatelji, i dobrodošli u emisiju Zagorske vijesti koje proizvodi produkcijska kuća Krog Multimedija. Obavezno pratite naše priloge na web portalu www.zagorske-vijesti.com, kao i na istoimenom Facebook profilu. Krenimo s najavama. Županija obilježila dan antifašističke borbe i dan državnosti. U Donjoj Stubici obilježen energetski dan. U Krapini održana noć krapinskog pračovjeka. Juci snimio spot za novu pjesmu Dravski kristal. Puhački orkestar Ivo Tijardović iz Ciglenice Zagorske osvojio 4. mjesto na državnoj smotri. Potražite ponovno rubriku Zagorje by night. Povodom dana antifašističke borbe i dana državnosti, predstavnici gradskog vijeća i grada Zaboka polaganjem vjenaca i paljenjem svijeća odali su počast svim domobranima poginulim u ratu za samostalnost i neovisnost Hrvatske države. Zamjenica gradonačelnika Nevenka Gregorić istaknula je važnost ovog spomena. Dan obilježavanja borbe protiv antifašizma, odnosno dan državnosti, i ono što možemo učiniti kao građani ove zemlje jeste prisjetiti se svih onih koji su kroz stoljeća, možemo reći, i desetljeća pridonosili za sve ono što mi danas uživamo, a to je sloboda. Sloboda u našoj hrvatskoj domovini, i sjećamo se tom prilikom svima onima koji su, i dajemo počast onima koji su, eto, dali najvrijednije što su imali, a to su njihovi životi. Predsjednik gradskog vijeća također je komentirao važnost ovog projekta. Danas obilježavamo dan antifašističke borbe i dan državnosti. Za naš grad to je vrlo značajan datum. Tu su naši dečki koji su poginuli i dali svoje živote za naš grad, odnosno za slobodu naše države. I obilježavamo dan državnosti, koji je isto tako u gradu cijenjen praznik. Ovim svečanim činom grad Zabok je, kao i mnogi drugi gradovi i općine, odao počast svim onim domobranima bez kojih danas ne bismo mogli uživati u samostalnosti i neovisnosti Hrvatske države. U općini Zagorska sela povodom dana antifašističke borbe sastali su se predstavnici Krapinsko-Zagorske županije kako bi odali počast svim onima koji su se borili protiv zločinačkih režima za vrijeme Drugog svjetskog rata. Županica Sonja Borovčak komentirala je čitav događaj. Pa evo, okupili smo se tradicionalno povodom dana antifašističke borbe i evo, bit će, mislim, jako lijepo. Mi smo prvi put ovdje u Zagorskim selima, u ovoj našoj maloj prekrasnoj općini. Ovdje je zapravo prilika da se malo svi podružimo, da malo porazgovaramo o svemu i zapravo da se dogovorimo, evo, kako bomo dalje delali bez obzira na probleme koje nas očekuju, ali ja vjerujem da će to biti jedan poticaj da se primimo posla. Uz predstavnike županijske vlasti na ovom događaju bili su i razni političari i predstavnici lokalne samouprave. Pa ovako, danas je tu praznik i našlo se tu jedno ugodno društvo. Danas se to događa ovdje u Zagorskim selima, evo, kao podrška i općini i formiranju stranačke organizacije. Evo, pa danas je uz, znači, bogatu nekakvu gastronomsku ponudu, piće, zabavu, pa nakon toga i sportska takmičenja, evo. Županijska je delegacija vijence položila i u Zelenjaku povodom dana državnosti, kada smo se prisjetili svih onih koji su svoj život dali da bi Hrvatska postala neovisna i samostalna država. U Donjoj Stubici puštena je u pogon prva prava niskoenergetska kuća koja kao sustav grijanja koristi besplatnu energiju zemlje i sunca. Uz puštanje u pogon navedenog objekta u Krapinsko-Zagorskoj županiji obilježio se i energetski dan. Evo, nalazimo se na jednom konkretnom vidljivom mjestu i drago mi je da smo tu i da možemo prezentirati i sa konkretnim brojkama, i čuli ste koliko je to ušteda energije, koje su to red veličine uštede, tako da Krapinsko-Zagorska županija će i ove godine raspisati natječaj, malo čekamo sad još ugovore sa fondom, ali definitivno će i dalje promovirati i prezentirati ove obnovljive izvore energije, jer na kraju krajeva to je ono što smo htjeli postići, a to su uštede i, ajmo reći čisto laičkim jezikom, šparanje novaca.
Od vlasnice kuće doznali smo kako i zašto imaju energetsku kuću. Ideja za kuću je nastala nakon što smo suprug i ja odlučili graditi kuću. Tata koji je direktor firme Vodolim nas je dao nam ideju da idemo u izgradnju niskoenergetske kuće. Mi smo to prihvatili. Projekt je komentirala i arhitektica Željka Mutnjaković-Prebeg. Kuća je konceptualno izrađena u dva dijela. Znači imamo donji javni dio kuće koji je okosnica življenja, druženja i obitavanja ljudi, kojeg sačinjava jednovolumenski prostor blagovanja, dnevnog boravka i kuhinje. I drugi dio koji se nalazi na prvom katu kuće, gdje se nalaze spavaonice i sanitarije. Objekat je sagradila tvrtka Vodolim. Pogledajte što su nam oni rekli. Taj objekt je građen dosta zahtjevno prema standardima niskoenergetskih objekata. Rađeno je kompletno sve sa ciglom Weilenberger 30+S. Međukatna konstrukcija je betonske deke 20 cm debljine sa izolacijama do 20 cm dodatnih sa završnim slojem. Niskoenergetski pogon. U objektu niskoenergetskih kuća Vodolim iskorišteni su najmoderniji materijali. Oni iskorištavaju toplinu zemlje i iskorištavaju besplatnu energiju sunca, ne zagađuju okoliš, te su iznimno važni za prosječnu hrvatsku obitelj koja može si povrat ulaganja u ovakvu kuću vratiti između 8 do 10 godina, u koje nisu računate još prosječni povećanje cijena energenata, što znači da realno povrat ulaganja u ovakav objekt je i manje od 8 godina. Čini se da je u Zagorju konačno došlo vrijeme za iskorištavanje prirodnih izvora energije kako bi se smanjili ne samo troškovi, već i emisija štetnih učinaka koje imaju neobnovljivi oblici energije. U Krapini je na lokaciji Špilje Hušnjakovo održana već druga po redu manifestacija Noć krapinskog pračovjeka, koju organizira udruga Krapinski neandertalci pleme Spiljskog medvjeda. Kroz dva se dana ova udruga predstavila kroz brojne radionice i programe za mnoge posjetitelje. Jedan je neandertalac na sebi svojstven način objasnio o čemu je riječ. Malo ste se ozlijedio sad jer smo ubili jednog medvjeda. Evo, danas tom traje dva dana, smo tu organiziramo udruga pleme Špiljskog medvjeda iz Krapine, ovo nam je već druga godina. I eto, imamo tak malo scenskih prikaza. Mnogi se pitaju zašto se ovo događa baš na današnji dan. Zbog ljetnog solsticija, znači najduži dan, najkraća noć, to je znači povod svega. A i predstavljamo, sutra će biti roštilj ovdje zbog jedne vrlo važne stvari, jer prvi roštilj su ikad pekli zapravo neandertalci, pračovjeci u špiljama na vatri. Na dan kad je manifestaciju posjetila naša ekipa, odigrala se predstava uprizorenja dolaska Dragutina Gorjanovića Krambergera u Krapinu na nalazište pračovjeka. Glavna glumica i voditeljica Muzeja krapinskih neandertalaca Vlasta Krklec dala nam je ekskluzivni intervju. Drugi puta po redu Noć krapinskog pračovjeka, eto, na inicijativu udruge Krapinski neandertalci pleme Špiljskog medvjeda i u svesrdnu podršku turističke zajednice grada Krapine i Muzeja krapinskih neandertalaca. Željeli bi da ova manifestacija postane jedan dobar kulturno-turistički proizvod naše regije, ne samo grada, i da se još više promovira ovaj neandertalski brend i da postane jedna manifestacija kontinuiranog oblika gdje bi, eto, svake godine mogli turisti koji prolaze ovdje kroz granični prijelaz Macelj, a i naši domaći gosti doći i ugodno se zabaviti. Zbog velike vrućine posjećenost je bila mala, ali mi smo uspjeli pitati neke od posjetitelja kako im se svidjelo na manifestaciji. Predstava je bila izvrsna i napokon se nešto u Krapini počelo događati, ali očito nema odaziva.
građana Krapine. Današnja predstava, to jest uprizorenje, je bilo jedna od najboljih predstava, ako se tako može nazvati, u zadnje vrijeme što je ovdje uprizorena. Nadamo se da će ova manifestacija ostvariti svoj cilj, odnosno stvoriti novi kulturno-turistički proizvod u našoj regiji, koji neće biti samo značajan za Krapinu, već i za cijelu Hrvatsku. U Mariji Bistrici održana je već tradicionalna sedma po redu kulturno-zabavna manifestacija u organizaciji KUDA Lovro Ježek iz Marije Bistrice. Načelnik općine komentirao je cijelu manifestaciju i najavio njezino trajanje do kraja srpnja. U sklopu ljeta u Mariji Bistrici, od prvoga dana, od prvog trenutka, jako dobro posjećena. Nešto što eto i naša limena glazba sa svojih 120 i nešto godina u svakom slučaju zaslužuje. No nije to samo limena glazba, tu je kao što vidite i večeras i svake godine i puno prijatelja njihovi koji dolaze ovdje da uveličaju taj koncert. Okupi se dosta ljudi, svi se provesele i drago nam je da je to eto na neki način praktički prva ozbiljnija manifestacija u sklopu našeg ljeta u Mariji Bistrici. Ali evo, ovo je ono što traje u živo, a biti će još toga ove godine i sportskih i kulturnih, i bit će i priroda za najmlađe. Znači, tijekom ovoga idućeg mjeseca dosta događanja. Od dirigenta i voditelja KUDA Lovro Ježek Stjepana Šobaka uspjeli smo doznati kako je došlo do organizacije ovog događaja. Limena glazba kroz sve to vrijeme ima jedan kontinuitet rada gdje obavlja funkciju za koju je predviđena, znači na raznim manifestacijama sviranje koračnica, državni himni, pogrebne glazbe itd. A ova prilika koju sad vidimo je već sedmu godinu organiziramo jednu koncertno zabavnu večer gdje pomalo po zapadnim sistemima, onim nekakvim njemačkim gardenima, ne, gdje se svira, glazba svira kao kapela recimo nekakva, gdje se nudi ugostiteljska ponuda, gdje se ljudi druže, zabavljaju, znači nešto drugačije od klasičnih koncerata u koncertnim dvoranama. Ne. Neki od posjetitelja komentirali su nam kako im se sviđa na manifestaciji. Dobro, evo, rekla bih da je iznenađujuće dobra glazba, puna temperamenta, dobrog ritma, jako jedan lijepi repertoar, ja mislim da može zadovoljiti svakoga. Sviđa mi se posebno atmosfera, što se ljudi druže, što su sve generacije zajedno i za mene osobno je jedno jako lijepo veče. Sve je okej tu, samo mislim da premalo naši ljudi to osjećaju da trebaju takva događanja se dešavati ovdje. Mislim da je ovo jako dobra manifestacija i da je lijepo da se jednom društvu pomogne, svi mještani pa i ljudi šire financijski, i lijepo da se svi skupa tako kupimo. Ova koncertno-zabavna večer iz Hudekove bašće zasigurno je jedan od većih događaja u sklopu ljeta u Mariji Bistrici, koje će, nadamo se, do kraja srpnja zasigurno privući još veći broj posjetitelja. Miljenko Piljek, otac troje djece iz Ciglenice Zagorske, doživio je moždani udar, stoga mu je bila prijeko potrebna pomoć kako bi svoje liječenje mogao nastaviti kod kuće. Iz tog razloga skupina susjeda i dobrih prijatelja odlučili su organizirati humanitarni koncert kako bi skupili što više donacija i pomogli mu. Više o svemu rekla nam je jedna od organizatorica Maja Šimunić. Mi smo odlučili pomoći obitelji na način da organiziramo koncert prvi, na kojem je bilo zaista mnogo ljudi, nismo ni očekivali da će biti toliko ljudi, niti toliki odaziv izvođača, i sada smo uz naše prijatelje iz moto kluba Zle majke organizirali, to jest organizirat ćemo i drugi koncert, održat će se 14.7. kod njihove bajkerske kućice u 20 sati. Bit će zaista mnogo izvođača i gastronomska ponuda putem koje ćemo zapravo iskupljati donacije, dakle prodavat će se hrana, prodavat će se piće i tako ćemo skupljati donacije za Miljenka. Na ovom koncertu se planira zapravo još više izvođača, a ono što je zanimljivo za sve gledatelje koji odluče doći, očekuje se još više izvođača i čak neki gosti iznenađenja, pa nećemo ih otkriti jer su takve gosti iznenađenja. Ove će se godine pripremiti još veći humanitarni koncert u organizaciji Moto kluba Zle majke i Svetog križa začrtja, koji su poznati po svojim godišnjim humanitarnim akcijama u sklopu festivala. Nešto o ovoj organizaciji rekao nam je glasnogovornik Moto kluba Damir Šćuric.
principu mi love nemamo nekakve velike, ne. I onda smo rekli da moramo ustupiti prostor i ljude, ne. I prema tome je nastala ideja da se napravi koncert. Neke slično kako su već imali u Bedekovčini, ne. Ali sad bi to bilo vani na otvorenom i bilo bi, ono je bilo u dvorani, ovo bi bilo, znači, pokriveno i sa hranom i sklopom i cugom, ne, sve skupa. Pozivamo sve zainteresirane koje žele pomoći Miljenku Piljeku i njegove obitelji kako bi se što brže mogao oporaviti da prisustvuju ovom humanitarnom koncertu 14. srpnja u 20 sati u Svetom križu Začretju. Već smo u prošlim emisijama izvještavali o zapaženim rezultatima Puhačkog orkestra Ivo Tijardović iz Ciglenice Zagorske, koji su uz Puhački orkestar Mrzlo polje pobijedili na županijskoj smotri te predstavljali Zagorje u Novom Vinodolskom na državnom natjecanju. Tamo su osvojili odlično 4. mjesto i podijelili su svoje dojmove s nama. Bilo je savršeno. Evo, mi smo polučili dobar rezultat, zbilja čak neočekivani rezultat s obzirom na glazbe s kojima smo se natjecali. Natjecanje počelo županijskim smotrama i da je bilo učestvovalo preko 60 orkestara, od kojih se plasiralo 16 orkestara koji su izborili pravo sudjelovanja na toj državnoj smotri, i od tih 16 orkestara, evo, mi smo osvojili 4. mjesto. E sad to, ono, neki smatraju kao drvena medalja, međutim za nas je to ogromni uspjeh. Osim sviranja u jakoj konkurenciji, na moru su upriličena druženja s drugim članovima orkestra iz čitave Hrvatske, pa zabave nije nedostajalo. Pogledajte što su nam ispričali neki članovi o svojim dojmovima. Ne svodi se samo na smotru, svodi se na taj cijeli vikend i na fešte kroz noć, znači sviranje ne prestaje cijelu noć praktički. Ono, skupe se ljudi iz svih orkestara po tim paviljonima, pa razne svirke. Tako da, to ne posebni događaj. Nastupili su sa 4 skladbe, o kojima nam je nešto više rekao zamjenik dirigenta. Jednu noć su proveli dole, ne spavajući naravno, jer je između ostalog i ovaj after party, poslije svirke kad se to završi, onda je, pošto smo mi ekipa, klapa, dobra, onda se to produži u noć. A pripremili smo se, recimo, od početka godine, 4 kompozicije. Kada smo svirali Pavana, to je jedna moderna klasična skladba. Pa Pirata iz Kariba, to je obrada filmske glazbe. Zahvalnica. Inače, Borska skladba koju je napisao stric našeg dirigenta, a u obradi našeg dirigenta, znači familijarna, i to je klasična zborska skladba koja se inače rijetko izvodi, ali recimo izvodili su i na inauguraciji predsjednika. Našem Puhačkom orkestru želimo još mnogo uspješnih natjecanja i dobrih rezultata, koji će biti rezultat činjenice da se požrtvovnost i ljubav prema glazbi isplate. Kvartet Gubec velikom je feštom proslavio osvojeni 3. Porin, a Branko Greblički-Ventek predstavio je svoj novi CD. Odlično raspoloženi glazbenici za naše su kamere rekli nešto više o ovom događaju. Motivi su uvijek i iznova naša zagorska i kajkavska popevka. Naravno, jedan od osnovnih motiva je ta suradnja koja je bila između kvarteta Gubec i mene pri snimanju mog zadnjeg albuma koji se zove Zorja. Naravno, Porin kvarteta Gubec. I onda smo se dogovorili, gle, izvrsna prilika da napravimo jednu ovakvu kajkavsku večeru s popevku. Svaki Porin ima svoju nekakvu draž, ovaj je došao za, recimo, moje autorsko djelo, za Podbrajde, ali inače, možda najveće uzbuđenje je uvijek onaj prvi kad ga dobiš. Mi smo bili prvi Zagorci kad su ga dobili i nastavili smo tu tradiciju. Evo, ja mislim da je taj Porin stvarno jedna velika nagrada i konačno mi Zagorci imamo prostora u ovom diskografiji. Malo, evo, Rajko i dečki su najviše zaslužni za to. Stvarno, svaka čast, to je njihov 3. Porin i mislim da bi svi skup mi Zagorci morali onak malo više suradnji delati, lijepo se družiti, da morate još koji Porin dojde. Pa uvijek je posebno i lijepo surađivati sa Gubcima, a taj koncert je bio zaista izuzetan.
i ne samo ova pjesma, nego mnoge druge. I bilo je stvarno lijepo surađivati i na prošlom koncertu koji smo imali s Gupcima i taj koncert koji je i zapravo kandidat bio za Porina. Odlična atmosfera, obilje dobre glazbe i odlična gastronomska ponuda obilježili su spomenuti događaj. Gupci su na nastup došli kočijama, što je dalo dodatnu notu tradicije samom događaju. A gostiju je bilo na pretek, svi željni dobre zagorske glazbe i ugodnog druženja. Poznati zagorski slikar Stjepan Đukić Pišta nedavno je pripremio pjesmu koja će se naći na repertuaru festivala u Pitomači. Skladbu Dravski kristal skladao je Tonije Terović, a otpjevač je Adalbert Turner Juci. Čitavu smo ekipu susreli na snimanju spota za spomenutu pjesmu, u kojem aktivno sudjeluje pjevačica i glumica Danijela Pintarić. Set je odličan, sviđa mi se ta ideja o bijeloj sobi. I svidjelo mi se to što je na snimanju, kao i u samoj pjesmi, potrebljeno puno emocija različitih. Tako da to mi je nekako bilo slično kazalištu. Eto, bilo je tako jako zabavno, jako kreativno i za mene jedno super novo iskustvo. Tako da, eto sad, tko zna, može uskoro ja budem imala nekakav spot. Svoje emocije s nama je podijelio i autor pjesme. Na cijelom ovom snimanju zapravo vlada jedna zajednička emocija, i redateljska, i glumačka, i izvođačka, dakle Jucija, Danijele, čemu se ja silno radujem. Vidim da je to čak u nekim elementima i nadišlo moja očekivanja, svekolika ozbiljnost. Mislim da ćemo dobiti sjajan materijal, sjajan spot i mislim da će svi oni koji će ga emitirati biti oduševljeni. Juci nam je otkrio kakav je koncept samog spota. Pratili smo manje više tekst. To je ljubavna priča. Sad mi smo tu ljubavnu priču tijelima dočarali. Recimo Podravinu. Danijela je odglumila Podravinu. Ja glumim samoga sebe. To nije baš neki veliki problem. Ali Danijela je dobro odradila taj lijepi dio posla. Za kraj poslušajte Jucijevu pozdravnu poruku. Hanić, gledajte nas, slušajte nas, budite s nama, volite nas kako mi volimo vas. Živjeli. Bok ekipa! Spremni za nove minute Zagorje by Nighta? Kao i svakog tjedna, naši fotoreporteri obišli su cijelo Zagorje u potrazi za najboljim noćnim izlascima kako bi vam prikazali najbolje što nudi noćni život u Zagorju. Ne zaboravite detaljnije informacije potražiti na portalu www.zagorjebynight.com i na istoimenom Facebook profilu. Slijedi pregled fotografija iz Ivanca. Uživajte u dobrim fotkama i pravoj muzici koju smo skladali samo za vas. Nažalost, naše vrijeme je isteklo. Ali ne brinite, naši fotoreporteri spremno čekaju idući vikend i nove izlaske. Do tada, surfajte po našem portalu i potražite detaljnije informacije o sljedećem novom partiju u Zagorju. Možda i vas ulovi ekipa ZBN-a, te postanete dio televizijske reportaže u Zagorskim vijestima. Do idućeg tjedna, lijep vam pozdrav i uživajte! Bilo je to sve od vijesti koje smo vam pripremili za ovaj tjedan. Ne zaboravite nas kontaktirati putem e-maila info@zagorske-vijesti.com ili nazvati našeg producenta Kikija, te nas potražiti na Facebooku i portalu zagorske-vijesti.com. Vidimo se za točno tjedan dana. Srdačan pozdrav!